Crna Gora nema robne rezerve od 2003. godine, kada su ukinute zakonom o nabavkama u vrijeme kada je na čelu vlade bio Milo Đukanović pod izgovorom da su neisplative. Priča o njihovoj potrebi oživjela je 2022. kada je na čelu izvršne vlasti bio Zdravko Krivokapić, a nastavila se za vrijeme 43. vlade, ali stvari i dalje tapkaju u mjestu. Ekonomski analitičar Predrag Zečević navodi da su robne rezerve neophodne kako bi se spriječili poremećaj na tržištu koji se mogu loše odraziti na stanovništvo. Sadašnji šokovi na svjetskom tržištu i velike promjene cijena hrane koje su aktivne naročito nakon korone i rata u Ukrajini, jednostavno Crna Gora u tom svjetlu mora imati robne rezerve. Zečević ističe da taj proces nije nimalo lak. Problem je gdje skladištiti robu jer Crna Gora nema u državnom vlasništvu toliko smještajnih kapaciteta. Također ne postoji zaokružen zakonski okvir. Potrebno je donijeti zakon o strateškim robnim rezervama, prije svega onda formirati direktorat ili agenciju za robne rezerve i mislim da će vlada, ukoliko procijeni da je neophodno, da krene za taj proces. Vraćanje robnih rezervi uticalo bi na cjenovnu politiku, navodi Zečević, ali opominje da je veliko pitanje u kojoj mjeri, jer je Crna Gora uvozno orijentisana zemlja. S obzirom da Crna Gora nema svoju proizvodnju, znači ili je minimalna, vi znate, mi uvozimo godišnje 600 milijuna eura hrane, ali robne rezerve su prvenstveno bitne zbog toga što ukoliko nekih proizvoda ne bi bilo na tržištu, da onda država interveniše. Prema pregovaračkom poglavlju 15, Crna Gora je dužna da formira strateške naftne rezerve, napominje Zečević. Mi imamo kapaciteta za to, znači dolje imamo Luka Bar, Brdovo, Lujica, imamo terminale, tako da mislim da će to krenuti svojim tokom i ne vidim razloga zbog čega ne bi Crna Gora to brzo formirala, jer je to jedan, da bi zatvorili poglavlje 15, moramo da imamo to. Jedno od rješenja gdje bi se skladištile robne rezerve je to da bude izvan naše države, ali prema ocjeni Zečevića to nije dobra ideja. Zaključuje da je najbolje rješenje javno-privatno partnerstvo, te da nije potrebno izmišljati toplu vodu jer smo mi robne rezerve već imali.